crvenoj Rijeci, velika crvena zvijezda petokraka koja je jučer postavljena na vrhu riječkog nebodra i danas izaziva brojne reakcije. Ministar Oleg Butković riječkoj instalaciji posvetio je tweet na službenom profilu, a članica Domovinskog pokreta Vedrana Spadoni Štefanić poslala je otvoreno pismo ministrici Obuljen Koržinek, navodeći uz problem simbolike i politički angažman autora. Umjetnik Nemanja Cvijanović izjave danas nije htio davati. Iz grada Rijeke poručuju da je spomenik postavljen u sklopu projekta Doba moći, koji progovara o brojnim povijesnim temama. Se autor, odnosno Nemanja Cvijanović, deklarirao i identificirao kao član i kandidat nove ljevice, time prestaje svaka svaki privid da se riječ o umjetničkom dijelu. On je političko biće koje koristi u stvari prostor koji ima u Rijeci za svoju političku propagandu.